Ovdje kada pičači mene odvalili. Draga, lela, šta ću? Mrđa, tiše, mrđa. Ajmo ubaciti. Ube, hvala. Slušaj me danju. Moj tečko od Siljanovićima opljačkali kuću, razvali dvoja vrata, pa su vrijednost popravka 2000, samo zato što su ukrali na dvijevo. Jesno. Nego, nemam štice, mislim. Moraš mali ovo. Pa priče, ala. Pa sad ti kažem, nije Vrijednost od Siljanovićke možda je to prijanje. Cijelo Siljanović je vrata, vrijednost od Siljanović. Cijelo Siljanović je 2000 vrata. Samo popravka je 2000. Mislim, ne pita, ja sam dobro na kunu. Malo nježnije. Malo nježnije. Treba sam da vam tražiti uglja. Nemoj sad da nam šepi. Ima čovjek uglja koliko hoće, ba. Znaš ga voliš kija? Evo go se ti nešto. Ti kake? Srba. Kake? Lerac i Jočki. Razvijen albanski turisam. Što ti zarinja nema. Pa rekao je da voliš, on zašto malo ne radi. Aha. Budeš. Kaj, Armić, čije se razvio?